U zgradi Županije Splitsko-dalmatinske otvorena je proteklog petka kompletna zbirka kamenih svjetionika kaštelanskog umjetnika i predsjednika umjetničke udruge Bunja Ivana Boljata. Već od prošle zime stvarana je vrijedna zbirka 47 svjetionika, od Dubrovnika do Istre, a na ovoj su izložbi predstavljene vjerne replike svih hrvatskih svjetionika Jadrana, izrađene po nacrtima tvrtke koja održava svjetionike. Izložbu je otvorio Hrvoje Mandekić, predstavnik odjela za prodaju, istaknuvši pritom kako je kaštelanski umjetnik vješto predočio novu vrstu kulturnog blaga Jadrana. Dakle, šta reći od početka, od kad je Ivan Boljat došao kod nas u Plovput, podržali smo njegovu ideju da se izrade ovi, evo kako tako mogu reći, mali originali od kamena, a koji zapravo predstavljaju puno veće originale na raznim otocima i na raznim puntama diljem našega mora, najljepšega na svijetu. Pružili smo mu svu podršku tehničku koju smo mogli i evo rezultat toga je danas vidljiv. Dakle, svih 48 svjetionika koje je napravila Austro-Ugarska monarhija su predstavljeni na ovoj izložbi. Osim što vrlo uspješno oblikuje i gradi minijaturnu pučku arhitekturu, autor je izradio i modele kaštelanskih utvrda i dvoraca koji su već izloženi u brojnim galerijama. Stvara i gradi u kamenu, naslanjajući se na tradicionalno graditeljstvo, koje je stvorilo kamena naselja po kojem je čitava naša sredina ostala prepoznatljiva. Kamen pripada ovoj regiji kao bitan element arhitekture i nezaobilazan znak ove sredine. Ovo je zapravo jedna tako specifično velika baština. U ovim minijaturama očituje se zapravo veliki opus naše kulturne baštine na moru. I to specifične na svjetionicima. Dakle, mislim umjetnost kamena, a i svjetionik njegovo značenje. Po tome mi se čini da još kamen dobija veću dimenziju u svojem značenju, jer je svjetionik. Dakle, sretna je spona Plovputa da su čovjeku omogućili da svoj talent iskaže, a i druga stvar, katalog koji je jako vrijedan. Mene izuzetno, znate, zanima i ono popratno uz proizvod, što je danas jako važno. Ako se nešto prezentira na dobrom katalogu sa dobrim prospektom, mislim da onda to bolje govori o samom proizvodu. A ovdje je gospodin Dragan što je napravio katalog iz tehničke udruge, on je meni kolega preko tehnike, Saveza tehnike naše županije. Mislim da i njemu treba čestitati jer je uradak zaista napravio moderan uz digitalni CD. Dakle, imamo verziju originalne spomenike, ove male svjetionike u kamenu, CD i na papiru slike. Izvrsno. Ova je izložba prepoznata kao znak promidžbe hrvatskog suvenira i pučkog graditeljstva koje je jedinstveno u svijetu. Svi naši svjetionici postali su muzeji na otvorenome. Stoga je ovom prigodom još jednom visokokulturološki uzdignuta njihova ljepota i važnost. Uz izložbu je predstavljen i katalog te multimedijalni CD kao i razglednica sa motivima svjetionika. Zbog svoje posebnosti izložba bi mogla biti otvorena i u svim većim gradovima Hrvatske.